Cjeloživotno učenje i razvoj dodatnih vještina pojmovi su koje čujemo na dnevnoj bazi. I dok su mladi ljudi uključeni u redovite odgojno-obrazovne procese, što znači da je proces cjeloživotnog obrazovanja tek pred njima, razvoj dodatnih vještina nešto je za što bi trebali naći vremena. No čini se da po pitanju širenja spektra zanimanja nema ni motivacije. Što se tiče tog širenja spektra, mislim da i nisu toliko. Mislim da se više onako odrede prema nečem i onda možda rade na tom planu. Svakako bi bilo dobro to što kažete, proširiti taj spektar vještina, pa i možda ne samo konkretno vještine koje su usmjerene na taj neki razvoj što se tiče posla, nego i možda pronaći neki dobar hobi i neko smirenje, neku terapiju u tim vještinama i uživati. A EU nudi puno toga, posebice u ovoj godini koju su i proglasili Europskom godinom vještina. Bitno je jednostavno mijenjati i popravljati. I bitno je onda da studenti isto prepoznaju važnost u tome i da kroz studij, osim samog studiranja, razviju neke druge vještine koje će im pomoći da se jednog dana uspješnije zaposle. Za ovaj događaj studenti su pokazali zanimanje, što dokazuje da je istinita ona teza kako treba u organizaciji uključiti mlade ljude, jer najbolje znaju što će njihove vršnjake zaintrigirati. S druge strane, EFOS je postao prepoznatljiv po praćenju trendova i uvrštavanju noviteta u svoje kurikulume. Brojni nastavnici kroz brojne projekte, kroz sam nastavni proces, ali upravo ovakve suradnje sa studentima, s poslodavcima, sa našim županijama, razvojnim agencijama, onako pokušavamo oplemeniti nastavni proces i nekako ga uistinu učiniti suvremenijim i onako tržišno orijentiranim, tako da uz sve ono što naravno i teorijski izučavamo, nastojimo to implementirati kroz konkretne nekakve suradnje, projekte, gostujuća predavanja, razvijamo različite i studije koji su onako atraktivni, vjerujem da na tom putu onako uspijevamo. Uz tematsku raspravu u kojoj su sudjelovali predstavnici svih 5 slavonsko-baranjskih županija, govoreći o proteklih 10 godina istočne Hrvatske kroz prizmu članstva u EU, zanimljivo predavanje održala je i gošća. Težište predavanja stavila je na plan za oporavak. Skoro 18 milijardi eura u sljedećih do 2026. godine mora biti potrošeno zapravo za razvoj vještina koje su većinom idu na zelene i digitalne vještine. Za Hrvatsku je to recimo skoro 149 miliona eura koji će biti potrošeni u tu svrhu. I cilj nam je na nekakvoj razini Europske unije dovesti te digitalne, osnovne digitalne vještine na razinu od 80% stanovništva, gdje Hrvatska čak i ne stoji toliko loše, mi smo na nekih 60%, sada čak malo iznad prosjeka Europske unije. Udruga Erudio od 2016. na ovamo svake godine organizira Europski EFOS tjedan s aktualnim i zanimljivim temama koje će privući studente.